Snježne pahulje jutro su zabijelile Dubrovnik i cijelu našu županiju. I dok se u gradu snijeg u dodiru s tlom topi, na Srđu, okolnim brdima i u rijeci Dubrovačkoj pokrivač se uhvatio na tlu. Temperatura zraka je od 0 do 3 stupnja Celzijeva. Tijekom noći ceste na području Konavala, dijelu Pelješca, u dolini Neretve i području Dubrovačkog primorja očišćene su i posute solju. Problema u odvijanju prometa nema.